Pozdrav iz 13. rodljene lekcije. U današnjoj lekciji bavimo se pitanjima i odgovorima vezanima uz krodijinu pločicu. Odabrali smo ona pitanja koja smo jednostavno najčešće dobivali od vas, dakle ona koja vas najviše zanimaju, ali i odabrali smo neka koja nam se čine zanimljiva i objašnjavaju najviše stvari odjednom. Nekakvim neobaveznim rasporedom ćemo krenuti odgovarati na njih, pa evo, krećemo. I evo nas sad sa popisom pitanja za današnju lekciju. Ićemo nekim nasumičnim redoslijedom i odgovarati. Dakle, prvo pitanje danas je što sve mogu spojiti na pinove Arduina. Možete spojiti bilo šta, ali moramo paziti na neka ograničenja koja postoje i moramo se pridržavati njih jer inače možemo uništiti Arduino pločicu. Kad ste kupili Arduino, dobili ste ovakav jedan mali papirić ili letkić na kojem se nalazi popis svih pinova na Arduinu i njihovih funkcija, tj. funkcija koje su povezane uz te pinove. Vidimo s desne strane naravno digitalne pinove, lijevo dolje vidimo analogne pinove, te lijevo gore se nalaze nekakvi pinovi za napajanje i nekakve dodatne kontrole. To smo već sve prošli među prvim lekcijama Arduina. Ja ću sad reći neke konkretne restrikcije koje se tiču svakog određenog pina. Dakle, izlazni napon koji će biti na svakom pinu i onaj napon s kojim napajate pločicu. Dakle, ako idete preko USB-a, to će biti 5V. Dakle, ako koristite funkciju Digital Write, izlazni napon na tom pinu će biti 5V. Ako koristite Digital Low, uvijek će se raditi naravno 0V, to jest groundu. A ako imate neki drugi napon na pinu 5, recimo na pin 5 se spoji 3,3V, a malo kasnije u ovom videu ćemo pričati o napajanju pa ćete znati to smijete napredno, ne smijete, onda će izlazni pin biti taj koji se zapravo nalazi na pinu plus 5V. Što se tiče maksimalne struje, svaki pin je ograničen sa 20 mA izlazne struje. Što znači da on maksimalno na nekakvi izlaz može dati 20 mA. Maksimalni, to jest apsolutni maksimum je 40 mA, ali puno je se bolje i, da kažem, ispravnije pridržavati ovoga pravila od 20 mA. To je obično jedna LED dioda ili nekako stvarno malo trošilo. Ako želite povezati motor ili relay ili nešto što troši više struje, svakako ćete morati koristiti nešto između. Nekakvi tranzistor, sada će to biti običan NPN tranzistor ili ćete koristiti MOSFET-e. O svem tomu smo pričali još prije u lekciji tranzistori. Nije bitno, bitno je samo nešto što će moći pružiti, to jest dati veću struju na taj izlaz, da ovih 20 mA se ne prekorači. Sve ukupno ograničenje svih pinova na Arduinu iznosi 400 mA. Što znači da ni u jednom trenutku ne smijete da zbroj svih struja koji izlaze iz Arduina bude veći od 400 mA, jer će opet doći do uništenja samog mikrokontrolera. Dakle, kao što sam rekao, sve se može spojiti, samo morate paziti da koristite nekakvi uređaj, to jest nekakvu komponentu između Arduina i tog manjskog uređaja. Ako se radi recimo o nekom uređaju visokog napona, s kojim naravno morate imati dodatni oprez kada radite s njime, stavit ćete između relay, osigurat ćete prije releja jedan tranzistor koji će pružiti dovoljnu struju za paljenje releja. A ako se radi o nekom istosmjernom trošilu, recimo nekakvom motoru, stavit ćete nekakvi MOSFET tranzistor, samo dajem primjere, stavit ćete nekakvi MOSFET tranzistor koji će osigurati dovoljno struje i dovoljan napon kako bi se taj motor mogao pokrenuti. Naravno da možete koristiti neke gotove drivere, kao što se recimo iz nekih naše ponude za motore, recimo H-bridge ili stepper motor, koji u sebi imaju osigurane već dodatne sklopove koji osiguravaju dovoljnu struju za pokretanje tih nekakvih dodatnih uređaja. Slijedi na pitanje, mogu li koristiti Arduino shieldove sa Arduinom? Možete. Dakle, kao što smo već puno puta vjerojatno rekli, sve što je kompatibilno sa Arduinom, kompatibilno je i sa Arduinom, 100%. Ali ne možete direktno ukopčati shield u Arduino, jer jednostavno Arduino je puno manje nego što je Arduino. I zbog toga treba će vam jedan dodatak koji smo mi nazvali Arduino to Arduino adapter. Vidite ga ovdje na pločici i već je zapravo ukopčan u jednu pločicu Arduino Basic 2. Jednostavno se ukopčava i sada na njega, sada ovdje na primjer imam Ethernet shield, jednostavno ukopčan Ethernet shield u njegove pinove našeg adaptera. I spremno je za korištenje. Izgleda kao mala zgrada ili kula, ali funkcionira.
Naravno, nije nužno da kupujete dodatnu pločicu, ukoliko to ne želite, možete samo povezati kablićima Arduino Shield sa Arduinom i također će sve biti ok. Samo naravno morate da pazite da povežete sve pinove koji su potrebni za rad tog Shielda. Treće pitanje koje najčešće dobivamo od vas je pitanje što je to Arduino Dama. Arduino Dama je mala i prenosiva pločica sa mikrokontrolerom koju je moguće programirati jednako kao i neke druge Arduine, kao i sve druge Arduine, ali specifično je po tome da ima manji i slabiji mikrokontroler, ali ima mogućnost napajanja putem baterije, pa to znači da je prijenosno možete s njim raditi. Možete dakle pušiti na komad odjeće ili jednostavno staviti negdje gdje trebate jednostavno baterijsko napajanje itd. Dakle, kao što vidite, vrlo malih dimenzija, njezin mikrokontroler je Arduino 85. Kada kupite Damu, stiže s njime i baterija za napajanje, te kondenzator i headeri koji su vam potrebni za korištenje pločice i za njeno programiranje. Programira se jednostavno uz kombinaciju Arduino Basica, tako da se nakon što stavljamo ovi headeri jednostavno umete u Arduino, uvode i tako programira. Iduće pitanje je postoji li ograničenje sa brojem uploada na Arduino pločicu. Ovo ograničenje tiče se direktno mikrokontrolera koji se nalazi na Arduinu, a to je Atmel Atmega 328. I kao što vam je možda već poznato, na njemu postoje tri vrste memorije, Flash, EEPROM i RAM. Sad ću ukratko objasniti što je koja memorija, to je što se sprema u koju memoriju. U Flash se sprema programski kod koji vi napišete u Arduino IDE i uploadate na pločicu. Dakle, svakim novim uploadom taj kompletan Flash se briše i ponovo se piše vaš program u njega. I to je upravo ovo pitanje postoji li ograničenje sa brojem uploada. Znači, to je zapravo pitanje postoji li ograničenje sa brojem pisanja u Flash memoriju. Iduća vrsta memorije je EEPROM. To je kao nekakvi mini tvrdi disk, dakle mini hard disk, u kojeg možete trajno spremiti vrijednosti nekih varijabla, pa čak i kada isključite Arduino iz napajanja, te varijable će ostati spojene tijekom idućeg uključivanja ili neodređeni broj daljnjih uključivanja, dakle trajno su spremljene u toj memoriji. Slično kao i Flash, dakle Flash se isto ne briše prilikom otkapčanja sa napajanja i vraćanja na napajanje natrag, ali u Flash samo spremate programski kod, dakle sve varijable koje se promijene u programskom kodu, ako nisu spremljene recimo u EEPROM, one će se obrisati i na iduće napajanje više neće postojati. Dakle, Flash trajno sprema programski kod, EEPROM trajno sprema vrijednosti nekih varijabli koje vi želite, dok je RAM memorija ona memorija koja služi za spremanje tih privremenih vrijednosti varijabli dok se kod izvršava. Dakle, dok se izvršava kod iz Flasha, u RAM se privremeno spremaju te sve varijable. Što se tiče ograničenja broja pisanja, za RAM naravno ne postoji takvo ograničenje jer se RAM konstantno mijenja tijekom izvođenja programa nebrojeno puta, ali za Flash postoji ograničenje od 10.000 uploada. Tako da, evo, mislim da nikad nećete preći taj limit, jer bi to značilo morali recimo 10.000 dana zaredom svaki dan staviti novi kod. Mislim da se neće dogoditi na jednoj Arduino pločici, tako da mislim da nije pogrešno reći da možete neograničeno puta mijenjati kod na samoj pločici. Što se tiče EEPROM-a, radi se o još većoj brojci od 100.000 puta. Iduće pitanje koje je na redu je Arduino Nova. To je ova pločica koju sada vidite da ja pokazujem. Radi se o ovom trenutku najnovijoj pločici radionice, koja na sebi ima jedan malo drugčiji nestandardni mikrokontroler kao sve dosadašnje edicije su imale mikrokontrolere tvrtke Atmel, a sada se na pločici nalazi mikrokontroler ESP8266. Specifičan je po tome da u sebi osim mikrokontrolerskih značajki kao što su flash memorija, memorija itd. Ima i Wi-Fi čip i Wi-Fi antenu, što znači da je sposoban je spojiti se na Wi-Fi mrežu i komunicirati sa internetom, naravno da se radi o objektima koje stvorite. To je naravno idealna solucija za Internet of Things, to je IoT objekte, i o Arduino Novoj ćemo puno više pričati nakon što obradimo Arduino sve za početnike, hobby,
Nakon toga dolazi krodioino set pločinke IoT, Internet Things, u kojem se nalazi ova pločica, pa ćemo detaljno pokazati kako se koristi, kako se otvara stranica, kako se konkretno napravi nekakvi Internet of Things objekt koji radi neku konkretnu svrhu i tako dalje. Osim toga još kako da kažemo u ovoj pločici da se može ukopčati u eksperimentalnu pločicu, pa je samo prototipiranje vrlo jednostavno i na sebi ima USB priključak i direktno se može programirati iz Arduina, kao i sve dosadašnje pločice koje s njime i već programiranje puno lakše jer ne morate učiti nekakve dodatne stvari. Pitanje koje nam je na redu je kako smanjiti potrošnju Arduina. To može biti napravljeno na različite načine, ali generalno sam mikrokontroler Atmega 328 ne troši puno struje. Dakle, on troši u miliamperima svoju struju i to vrlo malo miliampera. Ne mogu sad govoriti o točnim brojkama, ali ovisi o samoj konfiguraciji i drugim stvarima koje su povezane sa njime i frekvencijom na kojoj radi i tako dalje, pa ne mogu reći točnu brojku, ali generalno njegova potrošnja je već mala. Ako koriste recimo Arduino, tu postoje neke stvari koje dodatno troši struju, a možda i nisu potrebne. Jedna od njih je sigurno ledica za napajanje, koja uvijek svijetli čim postoji napajanje. To naravno nije baš efikasno, pa ako želite možete jednostavno odleviti ili otkinuti ako možete, dakle, maknuti je da više ne svijetli. Možda ćemo sigurno uštediti neki 10 do 20 mA, ovisno o naponu sa kojim napajate pločicu. Postoje još dodatni softverski načini da se uštedi energija. To su različiti sleep modovi, korištenje interaptova u kombinaciji sa watchdogovima itd. A to su već stvarno složenije stvari, pa ako vas to zanima, ako to trebate, morat ćete se potruditi da to istražite i saznate kako. Iduće pitanje je kako napajati Arduino putem vanjskog napajanja. Arduino smo uvijek spajali putem USB priključka, dakle USB kablom koji dobijete, spojite ga na računalo, preko kojega programirate i odmah dobiva napajanje preko njega. Tu se radilo o naponu od 5V i taj napon je direktno uvijek bio spojen na pinove Arduina plus 5V i naravno ground. I s tog mjesta ste ga mogli dobiti. Sad je pitanje kako možemo napajati Arduino osim sa računala. Ako ostanemo na USB priključku, dakle imamo ovdje Arduino s USB kablom i recimo imam power bank. Ako ga ukopčam u power bank, on će mi isto dati izvor napajanja od 5V i pločica će raditi. Isto bi vrijedilo ako bi uključio Arduino u izvor napajanja za mobitel, recimo u USB punjač. Isto pa radila. Sad, što imam neki izvor napajanja koji je manji ili veći od 5V. Dakle, sve ovo što sam do sad spomenuo, radi se o točno 5V i točno napajanju od 5V. A što sad ako bi imali neki izvor napajanja koji nije jednak 5V, nego se radi recimo o većem ili o manjem naponu? Ajmo za početak krenuti od većeg napona, pa recimo da imamo neki izvor napajanja, neki mali adapter, recimo od 9V ili od 12V. Primijetit ćete na Arduinu, kad ga uzmete u njegovu normalnu orijentaciju, da dolje lijevo postoji pin koji kaže VIN ili VIN. Na taj pin možemo spojiti napon koji je veći od 5V i regulator na pločici će automatski spustiti taj napon na 5V i Arduino će moći raditi. Dakle, ako imam recimo nekakvi adapter koji ide u struju i on naravno iz njega ima dvije žice, jedna je plus, jedna je minus. Plus ću spojiti na pin VIN od Arduina, dok ću minus spojiti na pin ground na Arduino. I regulator na pločici će automatski odraditi. Napon koji možete dovesti na pin VIN držite u rasponu od 7V do 24V. Sve preko tog napona moglo bi uništiti regulator napona, a samim time uništiti i mikrokontroler koji je na pločici. A kojim slučajem imate napone koji su niži od 5V, možete ih spojiti direktno na pin 5V, bez obzira što oznaka kaže 5V. I naravno ground, dakle u istosmjernom krugu, u krugu s istosmjernom strujom, svi groundi, to je svi minusi, uvijek moraju biti povezani zajedno, tako da će se uvijek ground spajati na ground, bez ikakvog razmišljanja o zapravo naponu.
Dakle, ako imam recimo nekakvu litijsku bateriju koja je u rasponu od recimo 3,7 do 4,2 V ili 3,5 do 4,2, direktno je mogu spojiti na pin 5 V i polica će raditi. Naravno, može se dogoditi da dovedete premali napon na 5 V i u tom slučaju polica jednostavno neće raditi, neće se dogoditi ništa loše, ništa se neće uništiti, ali ako primijetite da se polica ne ponaša kako bi trebala, da ne izvršava vaš hrvatski kod, kako bi trebala, provjerite napon koji dovodite na ovaj pin. Ako biste željeli da vaš Arduino radi pouzdano, pripazite da napon zapravo ne bude manji od 3,7 V na plus 5 pinu, jer Arduino je podešen na frekvenciju od 16 MHz i prema specifikaciji mikrokontrolera sve ispod ovog napona je iznad specifikacije i nema garancije da će raditi dobro. Zapravo, vjerojatno će vam raditi dobro i čak do 3 V, ali kao što kažem, nije preporučljivo i mogu se dogoditi problemi, pa ako ne želite riskirati, držite se ovoga. Iduće pitanje je gdje mogu naći primjer za proizvode koje kupim kod vas. Ovo pitanje odgovorit ću snimajući ekran računala da bi malo sve bilo jasno. Odgovor na ovo pitanje zapravo je dosta jednostavan. Dakle, na stranici same radionice i otići ću na neki proizvod, recimo servo i steper motori i otiću na ovaj najpovoljniji steper motor. I sada, kako izgleda stranica proizvoda je da se ovdje nalazi slika, opis, cijena, tako dalje. I ovdje sa strane se nalaze nekakvi linkovi. U trenutku gledanja ovog videa možda će se izgled stranice promijeniti, ali generalno ovako nešto će postojati uvijek ili ovdje sa strane ili u opisu proizvoda. U svakom slučaju pronalazite nešto što kaže KKM, dvodoći steper motor, KKM, ili kratko od kako koristiti module. Ako nikad niste čuli za ovu seriju blog tutoriala, to su nekakve naše kratke upute za svaki modul, trudimo se napraviti za svaki, ne postoji još za svaki, koje daju upute u nekakve osnovne stvari u vezi nekog modula, senzora i tako dalje koji se prodaje na našim stranicama. U svakom slučaju, dakle, uvijek se nalaze ovdje nekakve osnovne karakteristike i neki kratki opis samog senzora što on radi ili za što se koristi. Onda nešto kasnije je opisano kako radi sam aktuator ili senzor. Ovdje se radi o steper motoru pa je prikazana i kratka animacija kako radite, kratko opisano princip rada. Iduće poglavlje je uvijek kako povezati modul na Arduino. Uvijek se nalazi slika te skica iz fricinga sa svim žicama povezanim kako bi se znali direktno spojiti sam modul i na kraju nalazi se kod za korištenje. U ovaj kod onda samo označite, kopirate, ubacite u Arduino, uploadate, spojite prema slici i to vam radi. Dakle, ovo je nekakvi primjer korištenja. Za nešto naprednije nekada postoje primjeri, nekada damo samo uvid u nešto osnovno. Evo sad znam napamet recimo za LCD da postoji cijeli library, dakle ista stvar, kako koristiti modul. Osim samih tutoriala kako koristiti modul, uvijek ćete naći na stranici proizvoda datasheet, čak nekada i freezing part. U svakom slučaju, dakle kako koristiti modul. I ovdje na dnu sada, dakle nakon kako spojiti modul sa Arduinom, nemate primjer, nego imate download library-a u kojem se nalazi nekoliko primjera za korištenje samog modula. To je to. Ako želite koristiti neki modul, a za njega recimo ne postoji KKM, dobro, za ovaj postoji, recimo za ovaj, a htjeli biste ga što prije imati i vidjeti jer bi ga željeli koristiti, pošaljite nam mail na techsupport@radionica.com, dakle na ovaj mail. I mi ćemo se potruditi da u što kraćem roku napišemo jedan tutorial i postavimo ga gore na stranicu. Ako ste ikad kupili nešto od nas, vjerojatno ste dobili ovaki papirić sa naljepnicama i između ostalog primijetili ste nekakvu veliku naljepnicu koja kaže Bandit Raccoon. Onda su nas često znali ljudi pitati šta je to uopće Bandit Raccoon, znači to tu stoji, a nigdje to ne mogu naći kod vas. Pa Bandit Raccoon je zapravo najdeblji rakun na svijetu prema Guinnessovoj knjizi rekorda. Ali između ostaloga, to je i naša pločica koju ovdje sada možete vidjeti. U ovom trenutku gledanja videa još nije dostupna, ali će uskoro biti. Radi se o
maloj pločici koja je namijenjena početnicima s elektronikom, koja na sebi ima integrirane brojne senzore i aktuatore, dakle brojne komponente i služi za učenje programiranja i logike programiranja. Pa evo, uskoro će biti objavljena, pa će biti puno više detalja od njoj, a evo sad samo ovdje vidite primjer u funkcioniranju jednog prototipa, bandita Drakuna. Iduće pitanje i zadnje pitanje 10 danas je koja su memorijska ograničenja Arduina. Već sam spomenuo 3 vrste memorije i objasnio koja služi za što, a ovo su količine memorije na Atmega 328 mikrokontroleru koje se nalazi na Arduino Basicu 2 koji naravno dolazi i u Arduino sete za početnike. Dakle, veličina flash memorije je 32 KB. Od toga 2 KB uzima bootloader. Bootloader je mali kod, mali program koji omogućava da vi direktno iz Arduino IDE-a, dakle iz Arduino programa, možete uploadati, to je poslati program na samu pločicu i taj mali dio koda je potreban da bi to omogućio. I onda uzima 2 KB od flasha, pa vama na korištenje zapravo ostaje 30 KB koji je prostor za vaš kod. Što se tiče EPROM-a, tu imate 1 KB memorije i što se tiče RAM-a, tu imate 2 KB memorije. Dakle, zauzeće od ovih 30 KB koji imate na korištenju u flashu ovisit će o tome koliko ste library uključeni u svoj kod, koliko je vaš kod dugačak, zapravo o složenosti i duljini vašeg koda. EPROM naravno ovisi o tome koliko vi spremite varijabli u EPROM memoriju, dok RAM se zauzima kreiranjem varijabli u programu i pozivanjem nekakvih različitih funkcija gdje se kreiraju tzv. Pokazivači. Dakle, spomenut ću zauzeće za nekakve najčešće korištene tipove podataka, a to su vjerojatno int, float, char i string. Int zauzima 2 bajta memorije, float zauzima 4 bajta memorije, char zauzima 1 bajt, dok string zauzima onoliko bajtova koliko imate znakova u njemu. Dakle, string je zapravo skup čarova, pa koliko imate čarova, toliko bajtova. Znači n puta 1 bajt. I čisto za referencu za ove kilobajte, 1 kilobajt ima 1024 bajta. Evo, uspjeli smo odgovoriti na sva pitanja. Nadam se da nismo nešto bitno propustili ili nešto baš što vas zanima. Ako ima takvih stvari, slobodno pitajte dolje u komentarima ili se obavite na našu tehničku podršku kao i uvijek. Od iduće lekcije krećemo sa Arduino Hobby setom za početnike, što je zapravo malo nadograđena verzija osnovnog seta koju smo također počeli nuditi prije nekog vremena, pa ćemo onda proći kroz dodatne dijelove koje se nalaze u njemu. Pa vidimo se.